Razgovor s povodom. Urednica Nevenka Dujmović. Poštovani slušatelji, u današnjoj emisiji poslušajte drugi dio razgovora s akademikom Viktorom Žmegačem, kojeg smo vodili u povodu izlaska njegove najnovije knjige Europski duh. Profesore Žmegač, evo u ovom drugom dijelu našeg razgovora, u prvom smo dosta govorili o Europi i o položaju Hrvatske unutar, njezinom još uvijek budućem položaju unutar Europske unije. Danas ćemo govoriti nešto više o drugim vašim esejima koji su vrlo zanimljivi. Jedan od njih nosi naslov Kulturalne znanosti kao zaštićena vrsta. Vaša teza negdje u okviru tog eseja, odnosno polazite od toga da kulturalne znanosti evo pod stare dane zapravo moraju dokazivati svoj legitimitet i da u ovom vremenu brzih tehnologija, opće globalizacije, sve većeg napretka prirodnih znanosti, gdje postoji ta jedna tehnološka tahogenost, da kulturologija, uopće kulturne znanosti, to jedno kulturno sjećanje gubi svoj primat, da se mora gotovo ponovno u ovome društvu danas i u okviru znanosti i šire dakako ponovno dokazivati. U vašem pitanju su zapravo već sadržana bar dva odgovora. Kad pitate za kulturni legitimitet, onda pojedinih naroda, a iz tradicije tih naroda su proizašle kulturalne znanosti. Prirodne znanosti imaju univerzalni karakter, jer voda je u Americi ili u Kini ista po svom kemijskom sastavu kao i u Hrvatskoj. Ali Kina ima drukčiju kulturu nego Europa. U Europi Njemačka ima drukčiju kulturu nego recimo Švedska. Švedska ima drukčiju nego Grčka i tako dalje. Kulturalne znanosti su zapravo proistekle u 19. stoljeću iz pokušaja da narodi preko znanstvenih istraživanja potvrde svoj identitet. Nije opće poznato da su discipline koje su danas institucionalne, dakle predaju se, to znači institucionalizirane su pretežno na filozofskim fakultetima svjetskih sveučilišta. To su mali izbor, opća povijest, etnologija, arheologija, onda jezično-književne discipline kao anglistika, germanistika, romanistika, talijanistika i tako dalje. Sve je to nastalo u 19. stoljeću, da ste u 18. a pogotovo u 17. ili ranije pitali čovjeka što studira i da onda je on rekao ja studiram anglistiku ili arheologiju, onda bi ga gledali i ne bi razumjeli o čemu on govori. To se naročito tiče onih disciplina kao anglistika, germanistika, romanistika koje su povezani sa određenim jezicima. Na evropskim sveučilištima je postao do 18. stoljeća univerzalni jezik, to je latinski jezik. Čak su i vodeći intelektualci kasnog 18. stoljeća, uzmem primjer iz njemačke književnosti, Goethe je bio zapravo pravnik. Studirao je pravo u Strasburu, to je grad koji je i njemački i francuski u isti mah. Nemamo vremena sad upustiti se u pitanje koje je samo po sebi vrlo zanimljivo. Kako je to teklo, kako to da taj grad danas pripada Francuskoj, a zapravo ima njemačko ime, jer riječ Strass u francuskom rječniku ne postoji, to je njemačka riječ, to je Burg, je tvrđava, utvrda koja se nalazi uz Strasse, je cesta, ulica i tako dalje. Dakle, njemačko ime i pripadala je njemačkom jezičnom području sve do kraja
17. stoljeća. Dobro, to je danas francuski grad koji je bio onda jedno vrijeme pod Francuskom, onda opet jedno vrijeme pod Njemačkom, onda opet pod Francuskom, opet pod Njemačkom. To je grad koji ima burnu prošlost i koji je danas simbol jedinstva Europe. I to s punim pravom. Baš zato što je grad koji je vrlo često mijenjao svog političkog gospodara. Dakle, kulturalne znanosti su najvećim dijelom su nastale, naročito ove koje su vezane uz jezike, su nastale u 19. stoljeću, jer su to bile znanosti koje su se gradile na tome da se utvrdi nacionalni identitet. Germanisti su počeli proučavati njemački jezik sustavno i znanstvenim metodama, njemačku povijest i tako dalje. Isto su radili Francuzi, Španjolci, Italijani. Danas nije potrebno kroz znanost potvrditi svoj identitet. Identitet je potvrđen već. Tako da se postavlja pitanje kakav položaj te znanosti zapravo imaju, a tu pripada, tu je naravno svoje mjesto ima i u prvom redu opća povijest, kakva je funkcija tih znanosti, odnosno znanstvenih istraživanja. Jer znanost se legitimira i na taj način što napreduje, to znači što stječe nove spoznaje i pokušava sistematizirati te spoznaje. I pragmatična je, ona ima i tu crtu utilitarnosti. A ima i svoju pragmatičnu stranu. Naročito ove jezične, kulturalne discipline imaju svoju pragmatičnu stranu. Znademo da na svim svjetskim sveučilištima na kojima se predaje na filozofskim fakultetima anglistika, romanistika, germanistika, rusistika i tako dalje, da oni imaju jaku pragmatičku komponentu jer se obrazuju nastavnici tih jezika i to jezika koji će u prvom redu služiti komunikaciji. Dakle, ne znanstveno spoznaje, nego praktične komunikacije. Oni imaju, dakle, svoj pragmatički legitimitet. Danas u svijetu koji je u prvom redu zbog globalizacije je definiran gospodarski i cijela komunikacija je tehnička komunikacija. Prema tome, ljudi koji politički i gospodarski, pojednostavljeno rečeno, vladaju svijetom, postavljaju pitanje kakav legitimitet imaju te znanosti. Jer ako neko razmišlja samo pragmatički, a ne priznaje autonomiju duha, nego samo pita, a što taj duh meni može pružiti? Njemac će reći, recimo, zamislimo njemačkog političara, njemačkog zbog toga što je Njemačka industrijski najjača zemlja u Europi, koja prodaje, koja ima svoja velika tržišta u Sjevernoj i Južnoj Americi i u Kini u prvom redu danas. Oni se pitaju što je zapravo važnije na filozofskom fakultetu. Proučavati, recimo, rimske starine u Europi ili učiti kineski da bismo lakše sa Kinezima, prodavajući tamo svoje automobile, lakše s njima komunicirali. I na taj način dolaze do tih pragmatičnih odgovora i nastoje svojim instrumentima utjecati na sveučilišta, da sveučilišta modificiraju svoje poglede, svoje tradicije i to je ono što se danas događa. I tu postoje dva gledišta. To je ono gledište, afirmativno gledište, to znači gledište ljudi koji kažu da, to je budućnost, nema smisla okretati se prema prošlosti, tako mora biti i to ćemo prihvatiti. Drugi kažu da, ali
kulturalne znanosti, ako ih shvatimo klasično ili ako želimo reći konzervativno, dakle onako kao što su se one formirale od 19. stoljeća pa do danas, oni imaju također svoju vrijednost koja se i danas može potvrditi. U svom eseju zastupam gledište da je jedno od tih važnih komponenti kulturalnih znanosti jedna komponenta koja se ne može pragmatizirati, a to je komponenta poznavanje prošlosti kao takve. Političari i gospodarstvenici koji zbog svojih potreba, zbog svog legitimiteta žive naravno samo u sadašnjosti i u budućnosti. Planirajući žive u budućnosti. Prema tome, oni u trojstvu, onom klasičnom trojstvu vremenskih dimenzija, prošlost, sadašnjost, budućnost, poznaju samo dvije dimenzije, naime sadašnjost i budućnost. Prošlost ne poznaju, ali razmišljajući o mogućnostima da se shvate kulturalne znanosti i kao duhovna djelatnost koja se okreće prema prošlosti. Dakle, ne djeluje pragmatički u smislu sadašnjosti i budućnosti. Ona ima svoj i moderan, odnosno budućnosni smisao u tome što uči ljude da razmišljaju o prošlosti, da se ne bi, to je najjednostavnija definicija, to smo već često čuli, ali to je definicija koja po mom sudu ostaje i koju nikada ne bismo smjeli smetnuti sa uma. Ako poznajemo bolju prošlost, bolje ćemo graditi, svakako razboritije ćemo graditi budućnost. Da ne bismo ponovili one Mada ih tako pogreške često, iz nažalost, prošlosti. ponavljamo. Ali i ovdje opet postoje dva mišljenja. Jedno mišljenje je koje je zapravo jako staro, ali ga treba aktualizirati. Iz povijesti se može nešto naučiti. Odnosno, već u antičkoj Europi je stvorena misao povijest je učiteljica života. Danas kažu da, zaista iz povijesti se može nešto naučiti, prema tome maksima da je povijest učiteljica života je legitimna, je pametna, je i praktična u krajnjoj liniji. Drugi kažu ne, to nije istina, među njima je među našim književnicima bio Krleža koji je napisao esej o tom problemu, o povijesti kao učiteljici života i koji je bio skeptik u tom pogledu i kaže nikad ništa nećemo naučiti. On se služi u davnim danima, dakle u svojim zapisima iz vremena Prvog svjetskog rata se služi jednom vrlo plastičnom slikom koja je nezaboravna na svoj način i koja nažalost ima i svoje komponente istinitosti. Kaže šta se promijenilo? Nije se promijenilo ništa. Čovjek je ostao, oni ljudi koji naginju tome, koji naginju agresiji, ostali su agresivni, ništa nisu iz povijesti naučili, samo ne vode više ratove pomoću kamenja i koplja i štitova, nego su sjeli u avioni. Moderni rat, to su majmuni koji sjede u avioni. Profesore, spomenuli ste Krležu. Nekako je on vrlo česta tema u vašim esejima i knjigama koje su takvog eseističkog karaktera i onim drugim dakako, pa bih možda voljela da se zadržimo malo na Krleži koji također nosi u sebi jedan paradoks koji je tako tipičan i za ostale fenomene o kojima pišete u ovim esejima. Paradoks kod Krleže je vrlo zanimljiv. Vi izdvajate jednu rečenicu koja može biti vrlo ilustrativna zapravo za ono o čemu govorimo. Pa ću vas citirati.
rečenica kaže, Krleža je bio modernist koji je prezirao autentičan iskaz modernizma, inovacijski eksperiment. Polazite od te vrste paradoksa kod Krleže koji se onda razvijao u raznim smjerovima i moguće je tih paradoksa otkriti još na puno drugih mjesta, a ovi novi vezani su možda za Krležino mjesto u kanonu hrvatske književnosti, sporenja, protivljenja ili možda prevelika zapravo veličanja njegova cjelokupna književnoga opusa. U čemu, dakle, gdje i kako objašnjavate Krležin paradoks? Natuknuli ste niz interesantnih pitanja. Pitali ste za Krležine paradokse. Eto, dopustite da na jednom primjeru to malo osvijetlim. Krleža je u svojoj knjizi Put u Rusiju, koja postoji u dvije različite verzije. Prva verzija iz godine 1926. i ona verzija koja je objavljena u sabranim dijelima za vrijeme u doba Titove Jugoslavije. Te se verzije razlikuju. Neki tekstovi su u drugoj verziji, dakle u Zorinom izdanju, jednostavno nestali. To je zapis o njegovom posjetu Berlinu u vrijeme kad je putovao u Rusiju 25. godine ili 24. nije važno. Svakako je u Berlinu je bio 1924. na izložbi suvremenog slikarstva. I onda ide iz dvorane u dvoranu i kaže, evo to recimo apstraktno slikarstvo ili slikarstvo onih ljudi koji prikazuju stvari samo izvitopereno ili šta ja znam, daleko od svake zbilje i tako dalje i nepolitički, to su njegove kategorije. Kaže, to je zapravo upotrebljava vrlo, kako bi rekao, neprimjerenu riječ, kaže, to je zapravo smeće koje bi trebalo baciti. Nažalost su onda Krleža je to govorio sa lijevih pozicija, s desnih pozicija su se onda našli nacisti koji su to nažalost zaista napravili. Tako da su ti tekstovi interesantni samo po tome što je Krleža govorio o stvarima koje je osuđivao sa pogrešnih pozicija. I to je vrijeme već nagrizlo i ti tekstovi neće izdržati zub vremena. Ali onda postoje djela koja su po mom sudu apsolutno klasična djela hrvatske književnosti, pa i klasična djela jednog dijela europske književnosti u prvoj polovici 20. stoljeća. To su u prvom redu romani, Povratak Filipa Latinovića, Na rubu pameti, onda dramski ciklus o Glembajevima. To su djela koja su paradigmatska. Kad kažem paradigmatska, onda želim reći da su uzorna, ne u onom trivialnom riječi uzorna, nego da su uzorna kao primjer za određen tip književnog stvaralaštva. Naročito roman Na rubu pameti je zanimljiv s jedne strane. Odmah ću reći s koje, samo da ne zaboravim reći, Glembajevi su najzanimljiviji sa onog gledišta o kojem je već bilo riječi, ona dvojnost u prosuđivanju, simpatija i antipatija spojena u jedan kompleks. Jer Glembajevi su svi likovi, naročito se to vidi u srednjoj drami, u Agoni, to su ljudi to su likovi
koje Krleža prati sa mnogo razumijevanja i zaista duboko ponire u njih, ali ih ne smatra likovima koji zaslužuju budućnost, nego su vezani samo uz prošlost. Ali sad da se vratimo romanu Na rubu pameti. Treba pročitati samo zadnje poglavlje. Krleža je u svojim esejima bio protiv modernizma, naročito u slikarstvu. Apstraktno slikarstvo, slična strujanja, to je za njega bilo zapravo, to je bilo, kako bi rekao, umjetnost koja je iznevjerila zapravo pravu smisao umjetnosti. Krleža je zapravo ostao nekako u svom odnosu prema slikarstvu je ostao na razini recimo slikarstva odmah poslije 1900. Rani impresionizam još iz 19. stoljeća i rani ekspresionizam 20. stoljeća. To je bilo, ali figuralni ekspresionizam, to je bio njegov svijet. Sve drugo što je bilo eksperimentalno, to je važan pojam, sve što je bilo eksperimentalno njemu je bilo zapravo odbojno. Međutim, on kao da nije bio svjestan da je stvorio jedan od najzanimljivijih književnih eksperimenata u pripovjednoj književnosti 20. stoljeća. Nisam našao ni kod Prusta, ni kod Thomasa Manna, ni kod Faulknera, ni kod Joycea, ni kod Muzela nisam našao tu ideju, a koja je karakteristična za, upravo paradigmatska za 20. stoljeće, a književno ju je oblikovao prvi puta Krleža u završnom poglavlju romana Na rubu pameti. Junak romana, skršen, depresivan, sjedi pred radioaparatom i vrti na skali i doživljava, odnosno čuje što se sve u svijetu zbiva. Jer jedna radiostanica ima športski prijenos, druga radiostanica ima prijenos iz opere, čuju se opere. Na trećoj stanici se čuje izvještaj o ratu negdje u Kini, iz japansko-kineskog rata. Četvrta ili peta radio postaja emitira neko predavanje o sociološkim ili medicinskim problemima. Dakle, ono što smatramo istodobnim je sve se to zbiva u isto vrijeme ili govori se ako nije baš u fizikalnom smislu istodobno, ali u mentalnom smislu je istodobno. Dakle, taj simultanitet modernog života je on u jednoj plastičnoj slici prikazao na tako sugestivan način da je to apsolutno remek djelo. Ali evo nekako posljednji esej koji nosi naslov Doba ekstrema i pomalo zatvara cijelu ovu esejističku konstrukciju, jest vrlo zapravo i znakovit i zanimljiv, pa možda da se evo na kraju ovog našeg razgovora i na njega osvrnemo. Govorite o dobu brzine, o dobu tehnike, o dobu simultanosti, o dobu globalizacije koje zapravo mijenjaju tu sliku naše civilizacije. Pa možda pitanje kako zapravo stvari stoje s umjetnošću danas. Čini se da ipak ne živimo neka vremena nekih većih stilskih i estetskih inovacija. Mislim tu u prvom redu na području književnosti, pa čak i na glazbu. Je li doista, kao što i u svom eseju kažete, doista sve već viđeno? I da li sve se negdje može sažeti u onu Warholovsku misao da je svakom dovoljno tih 15 minuta slave u tom globaliziranom medijskom prostoru, ili postoje još negdje neke oaze, zapravo neka mjesta u kojima i vi sami pronalazite i mir i intelektualnu. Nažalost sam skeptik u tom pogledu. Ono shvaćanje inovacije koje je bilo bazično u
prvoj polovici 20. stoljeća apsolutno je iscrpljeno, jer su postignute granice. Ruski slikar Maljević je izložio bijelo platno i crno platno. Na crnom platnu se ništa ne vidi, na bijelom platnu se vidi samo bijelina, dakle zapravo na oba platna se vide samo boje koje sa figuralnošću nemaju nikakve veze. Vi tu granicu ne možete, jer to su granice negacije. Negacije figuralnosti, čak i negacije boja. Vi tu granicu u likovnoj umjetnosti ne možete prijeći. U književnosti su u drugoj polovici 20. stoljeća, dakle poslije ove generacije Thomasa Manna, Jamesa Joycea i Prousta, su postojali pokušaj da se montažom elemenata iz svakodnevnog govora da se stvore tekstovi koji nemaju nikakvu unutarnju koheziju, nego koji su mimeza, dakle oponašanje jezičnog kaosa oko nas. I tu granicu više ne možete prijeći, jer takvi tekstovi su, iako žele biti zapravo komunikativni, su apsolutno nekomunikativni. Svaki književnik će vam reći da se tekst može strukturirati bez obzira da li on pripovjedni tekst ili kolažni tekst ili dramski tekst, možete samo strukturirati na osnovu jedne provedbene ideje. Tu su postignute granice preko kojih više ne možemo. Umjetnost budućnosti, kao što je uostalom Hegel prije skoro 200 godina rekao, da umjetnost u budućnosti više neće imati onu ulogu koju je imala u prošlosti. Danas to možemo potvrditi, ali ostaju naravno mogućnosti, jer sposobnost i potreba čovjekova da se umjetnički izrazi, ona će sasvim sigurno ostati. Ali što ostaje u stilskom pogledu? U stilskom pogledu ostaju po mom sudu samo igranja već viđenoga, dakle već okušanim elementima. Ili postoji naravno mogućnost da se umjetnost u krajnjoj mjeri pragmatizira i da se stavi zapravo u funkciju neku političku, sociološku ili sličnu, ali onda ona postaje ništa druga, ona postaje neka vrsta plakata. Aktivizma kojem isto svjedočimo. Da, ali ako umjetnost želi zadržati onaj status koje je ona sebi izborila u 18. stoljeću, naime da bude autonomna, onda ostaje samo unutar te autonomije, postoje kombinatorika i talent budućega umjetnika će se očitovati o tome hoće li on biti duhoviti, invenciozni u spajanju već viđenih elemenata, ili će taj pokušaj ne uspjeti. Već se danas vidi da ima i jednog i drugog. Prema tome, unutar tih postmodernih igara imate nadarenije ljude i manje nadarene. Eto, to je moja, i ne samo moja, vizija budućnosti, ali bih dodao, nemojmo gledati na tu pojavu negativno. Zašto? Gledajte, predodžba da se umjetnost ne mora mijenjati, dakle da ne mora biti uvijek inovativna, da ne mora uvijek pokazati nešto što je apsolutno neviđeno, danas je sve već viđeno, ali pokušaj da bude nešto neviđeno je zapravo nova tekovina u evropskoj i u svjetskoj umjetnosti.
To je tekovina 18., 19., 20. stoljeća. U srednjem vijeku, ako čitate srednju vjekovnu književnost, onda su se pisci pozivali uvijek na autoritete i rekli: ja pišem točno onako kao što je pisao moj prethodnik. Prema tome, ono što bismo vulgarno nazvali imitacijom, to je dugo vladalo svjetskom umjetnošću. Inovativnost je relativno nova pojava, traje sada otprilike 300 godina i postigla je svoj vrhunac u 20. stoljeću, gdje su eksperimenti zaista dospjeli do one neprekoračive granice. Sad vidimo da to više ne ide dalje, pa se vraćamo manje ili više opušteno ideji, odnosno bolje rečeno spoznaji, da ako ne možemo stalno iznenađivati, onda budemo bar duhoviti ili dojmljivi unutar onih mogućnosti koje su nam ostale. Poštovani slušatelji, bila je to emisija Razgovor s povodom u kojoj je gostovao akademik Viktor Žmegač, kojemu najsrdačnije zahvaljujem na